Evo sad, dok se sjedim ovdje na kavi, sjetio sam se genijalne ideje. Sad danas kad budem išao na selo, moram betonirati jedan dio sa strane, da proširim malo taracu, da bi mogli normalno sjedati kad dođe na malo veća ekipa. I onda danas sam kupio beton, znači malo cementa, beton, i to ćemo sad danas betonirati, to ću snimiti, tako da ćete moći vidjeti te radove. Usput, da spomenem, jučer sam napravio jednu sliku krova, opet grada, i to ću objaviti. I na početku ću opet staviti neki moj komentar. Ne znam koliko vam se moji komentari sviđaju, jer nemam povratne informacije, ali vi ćete vjerojatno se sjetiti da napisati koju riječ. Eto, toliko za danas. A popodne ide betoniranje, betonaža. Thank you.